Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u novi poslovni kutak. U ovoj emisiji donosimo sljedeće teme. U Svetoj nedelji je održana radionica na temu iskorištavanja geotermalne energije. Održana svetonedeljska salamijada i izložba vina. U prostorijama gradske uprave u Svetoj nedelji održana je radionica na temu iskorištavanja geotermalne energije na području Svete nedelje i Kutine. Na navedenoj radionici sudjelovao je uz gradonačelnika Zurovca i predstavnike grada Svete Nedelje Mišel Novosel, voditelj projekta u gradu Kutini, te zamjenik veleposlanika Kraljevine Norveške. Grad Sveta Nedelja provodi na svome području projekt izrada dokumentacije tijekom faze istraživanja geotermalne vode na području grada Svete Nedelje. U sklopu navedenog projekta održana je radionica iskorištavanja geotermalne energije na području Svete Nedelje i Kutine. Pa evo, sukladno tome mi smo dobili baš evo za samu dokumentaciju koja se tiče za istraživanje potencijalnih lokacija za geotermalnu bušotinu. Tu smo dobili određena sredstva putem fondova kojima sudjeluje Norveška, Island i Liechtenstein. Napomenuo bih da je vrijednost projekta preko 370 tisuća eura, a od toga je 312 otprilike bespovratnih sredstava. Drugim riječima, sve ono što je god ispod zemlje, znači ćemo moći i sada, ali i u budućnosti, vrlo vjerojatno financirati iz drugih sredstava, a onog momenta kada dođemo baš do dijela baš samog eksploatiranja i kada će se raditi određene građevine okolo, praktički na samim bušotinama, onda ćemo naravno morati tražiti partnere. Čisto da se taj dio evo odmah razlikuje. Mi imamo malo drugačiju situaciju, jer mi ćemo vršiti remont bušotine postojeće, tako da smo možda malo u boljoj situaciji. Na toj bušotini imamo nekakvih 80 stupnjeva. Znači, naš je plan izraditi dvije proizvodne bušotine u Kutini, u samom centru. Te bušotine bi bile u funkciji grijanja javnih zgrada, dio je veće privatne zgrade, mislim stambene zgrade, i vidjet ćemo vjerovatno i u gospodarstvu imamo određene tvrtke koje su zainteresirane. Radi se o projektu vrijednome 372 tisuće eura, koji je financiran od strane Islanda, Liechtensteina i Norveške kroz financijski mehanizam europskog gospodarskog prostora. Geothermal energy is one of the future energy sources that we need in order to fulfill the green transition and also the independence from coal or gas or other fossil fuels. So it's a project that Norway, as part of the EA grants, has been fortunate enough to be able to support. So we have been doing this for 80 years, I would say. And we have done, of course, a lot of failures in this time, but we have learned from our failures, and we are here happy to assist Croatian municipalities on this journey. You have a treasure in your backyard. The treasure is endless. It is the heat underground. If you use it in a proper way, future generations can earn from it. It is a beautiful thing, but you have to do it in a correct way. Kao dio pripreme u sklopu projekta već je izrađena studija geotermalnog potencijala istražnog prostora geotermalne vode Sveta Nedelja 2, kojom je predviđeno da se geotermalna energija u Svetoj Nedelji iskorištava u industrijskoj zoni u području turizma i poljoprivrede. Pa u principu cilj je sada da se do određenog datuma u narednih nekoliko godina izvidi i istraži cijeli taj potencijal na području Svete Nedelje, a onda kada vidimo koja nam je najbolja točka, onda ćemo vidjeti u kojem ćemo smjeru ići. Možda ćemo raditi geotermalnu elektranu, za što mislim da bi mogli možda imati potencijala. Taj potencijal geotermalne energije u Hrvatskoj je čak u rangu, kada gledamo cijelu Hrvatsku kompletu, u rangu čak i nuklearke Krško, tako da mislim da to uopće nije loše. Čista energija ne traže postrojenja nekakvu veliku površinu. Kada gledate strane zemlje poput Islanda ili čak Sjedinjenih Američkih Država, ta geotermalna postrojenja su čak vrlo, vrlo mala. To je možda čak i duplo manje od ove zgrade u kojoj se sada nalazimo, tako da to ne bi trebalo biti preveliki problem. Grad Sveta Nedelja kroz istraživanje geotermalnog potencijala ima u planu aktivirati postojeći geotermalni potencijal za potrebe javnih ustanova i privatnih korisnika, dok će partneri kroz provedbu projekta stvoriti temelj za povećanje geotermalnih kapaciteta.
Udruga Svetonedeljski kobasari ove godine organizirala 11. izdanje Svetonedeljske salamijade, koje je popratila i 9. izložba vina. Na navedenim manifestacijama pobjedu je odnijela kobasica iz Pušće, dok je najbolje vino došlo iz Marije Gorice. Udruga Svetonedeljski kobasari svečano je dodijelila priznanja za najbolje uzorke vina te salame, kojih je ove godine bilo nešto manje nego što to obično biva. Imamo 31 uzorak salama i 42 uzorka vina. Vjerojatno je, što se salame tiče, to kao posljedica afričke svinjske kuge koja je bila ovdje, pa su manje ljudi i radili. A vina nešto imamo više u odnosu na prošlu godinu. Je povećanje malo vina, ali je nešto malo manje salama. Imamo samo jednu kategoriju, dakle to su ljudi naši, domaćinstva naša, takozvani hobisti, i oni u svojim domovima prave salame. Moram na neki način, sam ponosan, moram reći da ljudi, ovdje smo mi još rijetki koji, većina naših uzoraka potiče iz domaćinstava koji još uvijek hrane svinje u svojim domaćinstvima, od kojih prave salame i koje salame donesu na ocjenjivanje nama. Isto tako je i sa vinom. Znači, vino je, većina vina ovdje koja je ocjenjena je Svetonedeljski Brijeg, koji je tako pokriven vinogradima, i Molvice, dakle okruženje Samobora, gorski dio, Galgovo gore, Sveti Martin pod Okićem, pa sve do Okića imamo vina iz Volavlja, dakle Jastrebarsko. Drugu godinu za redom najbolju salamu napravila je obitelj Šinko iz Pušćanskih Rebina. Pa volimo, takmičimo se godinama već, i to je samo jedna nagrada za naš dugogodišnji rat, i ponosni smo na naše medalje, i eto, još jedna u nizu. Jako se ugodno osjećam ovdje u Svetoj Nedelji. Ja sam ovdje član Svetonedeljskog kobasara već 7 godina. Gospodin Čižmešija to izvanredno vodi, jako dobri ljudi. Volim doći ovdje, volim se družiti, to je i cilj. Uvijek saznamo nešto novo. To je u biti takmičenje koje nas obiste, koje radimo male, par desetaka ili 100-200 salama. Tu se osjećamo ugodno, uvijek nekako nova iskustva. Ove godine proizveli smo neki 200 i nešto salama, samo zbog svinjske kuge nismo se upuštali više, inače proizvodimo više. Eto, ne. A u biti za nas, prijatelje, kumove i di koju prodamo, i eto tako. A bit naše salame je to prvenstveno što imamo svoje svinje, svoje meso i jedna velika, velika ljubav koju građujemo ja i sinu. To. Dva najbolje ocjenjena uzorka na 9. izložbi vina također dolaze iz Zaprešićkog kraja. Njih je napravio OPG Žnidarić iz Hrastine iz općine Marija Gorica. To su vina Traminac i Sauvignon Blanc, 2023. godina. Naravno, prošla godina je bila dosta izazovna što se tiče vinogradarstva, ali sirovina je bila prvoklasna, tako da u podrumu nije bilo nikakvih problema, sve kontrolirano pod uvjetima, i evo, ispalo je jako dobro. To je samo rezultat kvalitetnog rada, kako proizvodnje kvalitetnog grožđa, a i tako proizvodnje u konačnici vrhunskog vina. Pa naš OPG se sastoji od proizvodnje nekakvih 15.000 litara vina, vinograd je na 2 hektara, imamo 14 etiketa vina, jako puno, ali evo, volimo raditi neke nove stvari, inovacije, i evo, sljedeće godine, to jest ove godine, će biti još nekih novih etiketa. Znači, sve je u obitelji. Ja sam treća generacija, od moga djeda je sve to poteklo. Naravno, i tata tu bio veliki faktor koji je proširio nasad i prinio mi bitne stvari u proizvodnji, ne samo vina, nego cjelokupno poslovanja. Tako da, evo, ja sam ponosan i na djeda i na tatu i na cijelu svoju obitelj. Ocjenjivanje Svetonedeljskih kobasara pokazalo je da su upravo obiteljska tradicija i ljubav prema poslu recept za uspjeh. Došli smo do kraja emisije, pratite nas i sljedeći tjedan kada donosimo nove zanimljive priče iz gospodarskog i poduzetničkog svijeta.